odjekivala je pjesma s početka 21. programa Lužanskog Čijala. Tradicionalnu manifestaciju su organizirale vrijedne članice i članovi kulturno-umjetničkog društva Graničar. Pa ovdje ćete, znači, na samoj pozornici vidjeti kako je to nekada bilo na Čijalu, znači domaćica sa svojom djecom, sa svojom obitelji, onako kako je to u stvari nekada bilo kada se Čijalo, znači kada se Čijalo perje u kući jedne obitelji. Tradicijska smotra folklora jedinstvena je po tome što prikazuje starinski običaj čijanja perja. Od 10 do 12 godina su mame priređivale curama perje. I svako je poslije Božića nove godine do kraja kad budu poklade, bude svake subote čijalo. Trebalo je cura imati 6 jastuka i 2 perinje. Neka je imala i 9 i 12 jastuka, koje je bogat. Kroz igrokaz, skečeve, dosjetke, pošalice i pjesme su prikazali drevni slavonski običaj. Uvijek je bilo im par baba koje su došle na zaglede, koja bi cura kojem dečku odgovarala. I onda babe su o tome pripovidale, a cure su pjevale, namigivale, šalile se, doskočice koje kakve s dečkima. Kažu, onaj tebe gleda, kažem, ne sviđa mi se. Ma dođu iz drugih sela na Čijalu. Da. I onda još kaže, ko zna otkle je došlo, šta gleđeš u njega, zato što se njoj sviđa. Za sve ono što rade već dugi niz godina imaju podršku i od općine. Imamo prekrasna i vrlo aktivna tri kuda. U Orjocu to stalno ponavljam kao papagaj, ali to je činjenica, to moram reći. I uvijek kažem, ne znam koji je kvalitetniji, ne znam koji je bolji, koji više daje. Svaki ima neke svoje posebnosti, malo drugačije od druga dva, što je bogatstvo. Najveće je zadovoljstvo vidjeti i mlade naraštaje kako sudjeluju u programu. Kroz sam folklor, kako kažu, može se obići puno gradova i zemalja. Puno ljudi raznih, iz raznih dijelova Hrvatske, pa i van Hrvatske smo bili. Puno poznanstava i svega, ostajemo u kontaktu, ima tu i ljubavni veza, naravno, to na daljinu se sve dijeli i pozivamo jedni druge, pa ta prijateljstva nastaju. Sve je to ono lijepo, upoznajemo jedni druge, družimo se, ipak to je neka čar. Nije jednako je i otići u grad, ali ovo je baš neš posebno, jer ljudi su drugačiji, opušteniji su sve. Na samom događaju su bila i gostujuća kulturno-umjetnička društva. A to su bili kulturno-umjetničko društvo Lisinski iz Našica, Tomislav iz Sibinja, ženska pjevačka skupina kulturno-umjetničkog društva Šokadija iz Šumeća i kulturno-umjetničko društvo Tamburica iz Vinkovaca, koji kažu da je ovakav program podsjetio kako se i kod njih nekad čijalo. Pa to je općenito svagdje slično, isto i Vinkovcima i okolici je isto se ašikuje i koje čega, znači, odnosno momci dolaze i izabiru snaše. Prema organizatorima najvažnije je očuvati kulturnu baštinu. Tako je u Lužanima kroz pjesmu i ples još jednom oživjelo nekadašnje Čijalo.